Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Zoom Zagreb. U našoj zemlji tijekuje akcija provjere vjerodostojnosti diploma u znanosti i obrazovanju koje je pokrenulo resorno ministarstvo. Upravo o krivotvorenim diplomama razgovarat ćemo u večerašnjoj emisiji. U studiju pozdravljam profesoricu doktoricu Branku Ramljak, državnu tajnicu Ministarstva znanosti i obrazovanja. Dobar dan, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. S nama je gospodin Željko Stipić iz sindikata Preporod. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. I pozdravljam gospodina Zorana Bekića, ravnatelja Sveučilišnog računskog centra Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Pogledat ćemo kratki uvodni prilog, pa se vraćamo u studio. Četrnaest lažnih diploma pronađeno je kod djelatnika iz sustava obrazovanja otkad je započela akcija verificiranja diploma. Posljednja utvrđena lažna diploma je s PMF-a u Splitu. Ova je akcija resornog ministarstva obrazovanja započela kad je početkom godine otkriveno da je zaposlenica koja je u ministarstvu obavljala administrativne poslove imala lažnu diplomu Sveučilišta u Zagrebu, konkretno Hrvatskih studija. Tada je ministrica Divjak objavila da će se provjeriti autentičnost oko 90.000 diploma osoba zaposlenih u sustavu obrazovanja i znanosti. Provjera je dosad pokazala da su neki takozvani profesori u školama predavali i po 15 ili više godina. Neki su dotične fakultete upisali, studirali, ali ih nikada nisu završili, dok drugi fakultet nisu nikad ni upisali. Neki mediji na početku ove velike akcije, koji se kraj još ne nazire, izrazili su sumnju kako se radi o PR-ovskom potezu ministrice Divjak. Ona je prije nekoliko dana rekla: "Nakon što smo danas otkrili još dvije lažne diplome, za sve one koji nisu odobravali ovu mjeru, mogu samo parafrazirati hladno pivo. I kada nemamo pojma, imamo stav." Imamo stav, imamo nažalost i krivotvorene diplome. Evo, čuli smo gospođo Ramljak kako je ovo sve krenulo. Je li trebalo hrabrosti, odlučnosti za pokrenuti ovakvu akciju? Pa mislim, u situaciji kad vi u svojoj kući otkrijete nevjerodostojnu diplomu, mislim, šta drugo vam preostaje nego da kao poruku svima, dakle svima u sustavu odgoja i obrazovanja, ne napravite to u svim školama, osnovnim, srednjim, isto tako i agencijama. Dakle, u onom trenutku kad smo dobili saznanja da je netko u našem ministarstvu obavlja poslove temeljem diplome koju nije ostvario, dakle, jednog našeg visokog učilišta, mi smo se ponašali vrlo odgovorno, vrlo profesionalno, prijavili osobu i osoba je dobila, naravno, odmah otkaz. To je jedna rutinska provjera. Ona je, istina Bog, radila u ministarstvu na ugovor o dijelu, dakle, kroz mjeru zapošljavanja, ali u trenutku kad se raspisao natječaj, kad je dotična prošla na tom natječaju, išla je i ta kontrola i tada je utvrđeno to što je utvrđeno. Početkom godine, dakle, praktično 11. ako se ne varam siječnja, ministrica šalje zapravo jednu uputu svim školama u sustavu odgoja i obrazovanja u koji ih poziva na provjeru vjerodostojnosti svih, apsolutno svih u sustavu, i učitelja, i nastavnika, stručnih suradnika, namještenika, kako bi se utvrdilo, dakle, da li postoje takve osobe koje ne zaslužuju biti učitelji i nastavnici, ne zaslužuju se tako zvati, narušavaju dignitet profesije, i naš je cilj bio zapravo zaštititi sve one koji su vrijedno studirali, vrijedno došli do svoje diplome i da na taj način se podigne apsolutno kvaliteta i učitelja i nastavnika i svih ostalih djelatnika u školi, kako bi se zapravo na neki način steklo povjerenje koje mora biti da bi se ostvarila kvaliteta odgojno obrazovnog procesa, da i učenici i njihovi roditelji imaju povjerenja u takav jedan sustav. Gospodine Stipiću, kada govorimo o povjerenju, je li ovime narušeno ili je to pretjerano za reći povjerenje u cijeli sustav, ili ćemo ovo zaista gledati kao izolirane slučajeve? Kako gledate na ovu cijelu akciju? Pa kao prvo, dakle, ova pojava koja, odmah ajmo se oko toga, dakle, dogovorite, pojava koju treba suzbiti, sve napraviti da se suzbije, dakle, u hrvatskom društvu, ona nikako nije nešto pojava koja bi se sad samo utaborila u školstvu, a drugdje je ne bi bilo. Ja ću sad ovdje vrlo, dakle, odgovorno reći da prema mojim spoznajama, a vjerujte, dugi niz godina što radim u školama, što pratim, dakle, imam, dakle, te spoznaje su, dakle, smatram ih vrlo, vrlo utemeljenima, ovakovih
neželjenih oblika ponašanja u školama sigurno ima manje nego drugdje u društvu. Ja bih čak rekao dakle, da se one kod nas mjere promilima, a negdje drugdje se mjere i postocima. Znači, tolika je razlika. Naravno, da odmah još jedan put ću dakle, ponoviti, dakle, i da je jedna osoba vrijedi truda, vrijedi potruditi se i vrijedi, eto, što bi rekli, kukolj od žita iskorijeniti i vrijedi takvu osobu iz sustava eliminirati. Ono što nije dobro, nije dobro da se problem rješava kampanjski, kao što ga se rješava. Slikovito rečeno, ja ću se poslužiti sloganom svaki tjedan lažnjak jedan. I mi već unatrag 3 mjeseca, mi u principu se bavimo tim slučajevima od Bjelovara, Dubrovnika, Zagreba, već tako, dakle, svugdje povjerojatno će biti dakle, po cijeloj Hrvatskoj toga. Za sad je eto, tih 14 slučajeva otkriveno. Sigurno će toga biti još. Međutim, dakle, to kada se usporedi recimo sa nekim drugima, evo ja bih samo dakle, primjera radi recimo na Hrvatskoj televiziji kada je pokrenuta slična kampanja gdje imate 2800 zaposlenih, tamo je pronađeno 16 dakle, takvih lažnih diploma. A evo kod nas, dakle, gdje učitelja i nastavnika imamo skoro 50.000, dakle taj broj je 14. Na tome dakle, baziram ovu dakle, ocjenu da se kod nas radi o promilima, a negdje drugdje se radi o postocima. I to je jako, jako važno. Ima još primjera. Recimo, svi pamtimo primjer iz ZET-a gdje ima 4000 zaposlenih, a preko, mislim da je 115 bila konačna brojka onih koji nisu imali vjerodostojne bilo diplome, bilo svjedodžbe. Znači, vrlo je važno da se svaka takva pojava, dakle svaki taki pojedinačni slučaj u školstvu iskorijeni, ono prema čemu smo mi bili, i to dakle, imam potrebu dakle, naglasiti, prema čemu smo mi bili dakle, sumnjičavi i sumnjičavi smo i dalje, zato što mislimo da se je to moglo napraviti efikasnije, da se je moglo napraviti jeftinije, da se je to moglo napraviti manje pompozno. Ako bude prilika u vašoj emisiji, dakle, možemo i o tome dakle, zašto se to radi tako, a ne na jedan drugačiji sustavniji način. Daću vam riječ da odgovorite, znam da želite. Prije toga samo, gospodine Bekiću, čini mi se da je važno, jer ćemo govoriti večeras i o plagijatima kao jedan veliki problem i u obrazovanju, ali i u drugim područjima, da razjasnimo na što mislimo našim gledateljima kad govorimo o plagijatu i na što mislimo kada govorimo zapravo o ovome čemu je večeras riječ. Pa je, u zadnje vrijeme možda neki brkaju malo ta dva pojma. Dakle, kad se borimo protiv plagijata, borimo se protiv pojave u kojoj tijekom obrazovnog procesa ili tijekom znanstvenog rada neko pokušava tuđi tekst ili tuđe rezultate, dakle, kopiranjem prikazati kao svoje autorsko djelo i dakle, u tom smislu te pojave su sigurno neetične i trebamo se boriti protiv toga. Zašto? Možemo razvijati različite alate, ali zapravo prije svega opet uspostaviti sustav koji to onemogućava. Kad govorimo o krivotvorenim diplomama, prije svega govorimo o tome dakle, da je neko krivotvorio dokument ili javnu ispravu koja svjedoči da je neko završio neki studijski program. I protiv toga se također trebamo boriti. Opet tu možemo razvijati različite softverske alate koje će pomoći da se to rješava. Dakle, nije da ne postoji veza možda između onih koji plagiraju, koji na kraju možda i krivotvore neke dokumente, ali u svakom slučaju radi se o dvije ipak relativno različite stvari i dva različita procesa koja treba sustavno uspostaviti, dakle, borbe i protiv jednoga i protiv drugoga. Svega smo spomenuli i to ono što su komentatori zapravo i na društvenim mrežama ovih dana često spominjali, jest kada je riječ o krivotvorenim diplomama, su oni oglasi koji se pojavljuju, znamo, istraživali su to novinari za pisanje diplomskih pa i drugih zapravo seminarskih radova i slično, pa su rekli trebalo bi provjeriti na neki način valjanost, naravno ne službenu u smislu krivotvorenja, ali vrijednost takve diplome, dakle koje netko završi fakultet tako što plati nekome da mu napiše diplomski rad. Pa ja moram priznati da takav problem sigurno postoji. Čini mi se da je to opet treća vrsta problema. Dakle, situacija u kojima neko naručuje da mu neko drugi radi tekst određenog rada,
Dakle, to niti je u tom smislu, dakle, doslovce plagijat, jer dakle, to može biti stvarno originalni tekst, ali dakle, tu stvarno imamo problem neetičnosti i ja bih rekao da je to područje u kojem vjerojatno tehnologija najmanje može pomoći. Tu je zapravo najveća uloga mentora, nastavnika i profesora, u ostalom kao i u drugim stvarima, jer zapravo jedino oni kroz poznavanje studenta, kroz poznavanje tijeka obrazovnog procesa mogu prepoznati da li određena osoba stvarno došla i zaslužila tu kvalifikaciju i da li je taj tekst koji ona donosi stvarno tekst osobe ili nije. Dakle, u tom smislu to je možda treća vrsta problema i neetičnog ponašanja s kojom se trebamo boriti. U cijeloj toj priči jasno značajan doprinos može dati i ono što je evo nakon dosta godina razgovora konačno zaživjelo u Hrvatskoj, a to je taj nacionalni repozitorij završnih diplomskih i doktorskih radova, zapravo gdje se sve to čini transparentnim i javno dostupnima, tako da ne samo i mentori i nastavnici, nego zapravo i cijela javnost može dobiti uvid u te tekstove i donijeti svoj sud o tome koliko su oni autentični i dobri. Razgovarat ćemo o tome svakako naravno još. Gospođa Ramljak, htjeli ste pretpostavljam odgovoriti gospodinu Stipiću? Pa htjela sam zapravo reći da je neovisno o tome koliko neko može kazati da svaki tjedan izlazi i da je to nekakav PR-ovski potez Ministarstva znanosti i obrazovanja, apsolutno se neću složiti s time iz razloga što smo mi u sustavu odgoja i obrazovanja. Osobno sam profesor i zamišljam na stotine mojih studenata, zamislite, koji se muku, muče da bi došli do svoje diplome naspram nekog koji je onako, mogla bi reći, amaterski i od nekud izvukao ili falsificirao tu diplomu. Ne želim da se pojavi ikakva sumnja u to da je bilo kakav oblik ponašanja takve vrste kao dozvoljen. Ili mi se nalazimo u društvu pa eto u takvom pa se to dozvoljava. Ne. To je jednostavno krivo. Mi našoj djeci moramo kazati da to što se napravilo nije dobro i da to nije dobar put, da će se sigurno otkriti ako se tako nešto radi. Pa prema tome mi s ovim šaljemo jasnu poruku da se takvi oblici ponašanja ne smiju događati u niti jednom sustavu, a pogotovo ovdje u sustavu odgoja i obrazovanja. I osim toga, vi kažete, gospodin Stipić, u 3 mjeseca da 14 isprava. Međutim, ovo je dugotrajan proces. Sami ste u prilogu vidjeli da je to gotovo pa 90.000 ljudi. Treba će i više od godinu dana da nama taj proces pokaže tko je u sustavu na krivi način ušao među našu djecu. Naravno da ne želim da se dešavaju takve stvari, ali jedna nam je samo dovoljna da nam kaže da tako ne treba raditi. Kad govorimo o tom tajmingu, gospodin Stipić je spomenuo, ja prenosim ono što su mediji pisali, a to je neki su išli čak toliko daleko, pa su rekli da je ministrica ukrala djeci prvi dan drugog polugodišta, ako se ne varam, je to bio taj dan objave, zapravo najave ove akcije. Što mislite, zašto dio medija ima taj stav, zašto sumnjaju u to vrijeme početka akcije i zašto je to sporno? Pa zapravo i svjedok sam sama, desilo se, dakle, otkrivanje u našem ministarstvu upravo bilo početkom godine i samo je koincidencija sad bila da je tu i početak drugog polugodišta. Mislim, nitko taj datum nije birao, niti izabirao, nego jednostavno u trenutku kad smo to otkrili, onda je bilo logičan sljedeći korak, a to je da se provjeri vjerodostojnost u cijelom sustavu. Nema nikakvog tu PR-a. Gospodine Stipiću? Mislim, teško je tu nešto dodati. Dakle, naravno da kolegica Ramljak misli tako kako misli. Ja i dalje, dakle, još jedan put ću ponoviti, možda nisam bio dovoljno precizan. Uopće, dakle, meni nije sporno ni to kad je to krenulo. Dakle, ono što je meni sporno, zašto se to radi na kapaljku, zašto se to nije napravilo na jedan brži, efikasniji, jeftiniji. Koji bi bio brži način? Jel' to je ipak govorimo jako puno? To bi volio da o tome, dakle razgovaramo. Da. Dakle, to bi volio, dakle, da, jer onda smo, dakle, ušli u meritum stvari. Dakle, to je pojava koja sigurno, dakle, postoji i sigurno postoje alati kojima je moguće tu pojavu suzbiti. I to na način da već kada imate ozbiljan alat, onda ste već napravili jako puno, jer ja sam to na više mjesta rekao, dakle, da se stvarno uspostavio, dakle, taj ozbiljan alat, onda bi ti
dakle, te osobe koje se poslužile dakle, nečim nedopustivim, one bi se samo eliminirale iz sustava. Dakle, ne bismo mi trebali to raditi ovim putem da ravnatelj, dakle, što je loše u ovom sustavu? Dakle, mi smo prvo krenuli od toga da su ravnatelji osobe koje će to uputiti na provjeru. Pritom smo odmah amnestirali sve ravnatelje, da među njima nema osoba koje su već i zaposlile takvu osobu, a znale se koga zapošljavaju. Dakle, ajmo reći da ih stvarno nema. Ali to je odmah samo u startu je to loše. Nakon toga smo dakle, to tražili da nam fakulteti, odnosno visokoškolske ustanove, a tu vidimo dakle, da to neki i naplaćuju. Neki, hvala Bogu, ne, ali neki i naplaćuju. Prema tome, tu se na neki način uzima novac koji smo možda mogli pametnije dakle, upotrijebiti. Uzima se za nešto što smo mogli možda jeftinije ili, dakle, ja sam glasno dakle, razmišljam, dakle, napraviti, da smo uradili, dakle, da imamo jedan registar svih diplomanata, dakle, u Hrvatskoj, pa jedan registar, dakle, svih zaposlenih u osnovnim i srednjim školama, ja govorim, dakle, isključivo u osnovnim i srednjim školama, ovdje se barata ovom brojkom od 90.000. Za sad se provjeravaju samo učitelji i nastavnici u osnovnim i srednjim školama. To je, dakle, ta brojka od 50.000, dakle, nije niki 90.000. U današnje vrijeme to vam je moguće sigurno napraviti u puno kraćem roku od godinu dana. Puno kraćem roku od godinu dana, međutim nije se išlo tim putem. Vidite, ja na tome temeljim ovu svoju ocjenu da je nekome dakle u interesu da se dakle možda ne govori o nekim drugim problemima u školstvu, nego da se razvlači dakle iz tjedan u tjedan. Neke su već televizije radile po dvije emisije dakle o ovoj temi. Dakle i na tome ja dakle to je jedini dakle razlog zašto. Važna tema, moramo se složiti, govorimo, rekli smo strašno je kada se to dogodi u bilo kojem području, ali kada razmislimo nekog profesora koji je predavao bilo što, ali fiziku ili ekonomiju 20 godina negdje bez diplome. Pa dopustite. U ovoj zemlji, dakle, moralna kaljuža, dakle, postoji desetljećima. I mi u ovoj zemlji imamo sve lažno što možemo imati lažno. Dakle, mi imamo, samo malo, imamo lažne liječnike. Imamo lažne inženjere. To je sve već, dakle, to smo već vidjeli. Imamo i lažne fratre. I to smo vidjeli. Pa zar netko stvarno misli u ovoj zemlji da jedino nema lažnih učitelja? Pa naravno da ima lažnih učitelja. Mi moramo, ako želimo ozbiljno dakle, razgovarati, kako napraviti sustav da bude prepoznato i da u budućnosti toga više ne bude. Jer nikakva dakle, štetu nam može napraviti lažni liječnik, također će napraviti štetu. Kao i lažni učitelj. Dakle, ništa nije dobro što je lažno. Ali, nažalost, imamo lažne kriminaliste, jel tako? I njih imamo. Imamo dakle, neke koji su se vrlo visoko uspeli dakle, na društvenoj ljestvici, a znamo da je bilo i nečeg nedopustivog dakle, u njihovim karijerama i tako dalje. Dakle, u tom dijelu nije dobro da se samo sad govori o školstvu. Kao dobro, samo mi u školstvu. Tema, naravno da osuđujemo sve drugo, ali ovo je tema. Eto, jer onda se time zapravo se stvara jedna, stvara se jedna kriva predodžba da dakle, u školstvu ništa ne valja. Jer kako može valjat ako tamo rade ljudi koji ne bi trebali raditi? A vjerujte, najveći dio učitelja i nastavnika i svi koji rade u školama i ravnatelja i svi koji rade zapravo, jer sam rekao da se pojava mjeri u promilima, ne čak u postocima, nego u promilima. Jasno. Kada govorimo o tom sustavu, dakle, činjenica je da sustava zaista do sad nije bilo. Vi ste evo spomenuli za početak nacionalni repozitori, možemo pojasniti i prvo kako bi on funkcionirao, odnosno kako funkcionira, na koji način? Pa evo da, to su isto dva različita sustava, probat ću brzo reći o jednom i o drugom. Dakle, što se tiče nacionalnog repozitorija završnih radova i doktorskih disertacija, dakle, to je sustav koji omogućava da se cjeloviti tekstovi, dakle, potpuni tekstovi tih zapravo vrhunaca karijere ovoga, i akademskih građana pohranjuju u repozitoriju. Ono što je duh tog repozitorija, ono što mi promoviramo, ali moram reći da je to ujedno i ono što Zakon o znanosti i visokom obrazovanju već godinama traži, to je da se zapravo ti tekstovi stvarno objavljuju u otvorenom pristupu, što znači da moraju biti dostupni svima u cijelosti i u potpunosti. Evo, mi smo izgradili takav sustav, on se zove DABAR, dakle sustav digitalnih akademskih repozitorija i arhiva. I DABAR funkcionira nešto više od 3 godine. Dakle, mi smo u njemu u te 3 godine prikupili više od 83.000
dakle, završnih radova i doktorskih disertacija. Ono što još uvijek je izazov, to je da je otprilike samo trećina tih radova dostupna u otvorenom pristupu. To znači da visoka učilišta pohranjuju ovoga u taj repozitori te radove, međutim samo trećina njih stvarno dozvoljava pristup otvoreni pristup i mi smatramo da tu sigurno treba nastaviti aktivnosti prema visokim učilištima i apelirati da sve bude u otvorenom pristupu, kao što traži i Zakon o znanosti i visokom obrazovanju. Ja moram reći da tu navodno postoji u dijelu, kod uprava dijela visokih učilišta, pitanje da li postoji suprotno sa Zakonom o autorskim pravima i jel se interpretira da se ne može objaviti taj rad bez dozvole, dakle, studenta koji je pisao. Međutim, i mi u srcu, ja mislim da dio javnosti svakako podržava tezu da se ovdje ipak radi o studiranju na javnim visokim učilištima, da su i tako obrane tih radova javne, da su oni dostupni u papirnatom obliku u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici. I na kraju krajeva, ako postoji bilo što sporno, u trenutku upisa studenata na visoko učilište, uprava visokog učilišta i taj student mogu ugovorno sklopiti obavezu objave tog rada u otvorenom pristupu, pri čemu otvoreni pristup ni na koji način ne oduzima autorstvo. Dapače, on potencira autorstvo čovjeka nad tim radom, samo ga čini javnim. Znači, to je dakle nešto što, evo, lijepo je da je zaživjelo u Hrvatskoj, dobro se razvija, ostaje još taj mali korak da u promoviranju otvorenog pristupa nagovorimo visoka učilišta da otvore te radove. Ima li tu možda nešto sporno sa zaštitom o osobnim podacima? Pa ne, dakle, tu nema osobnih podataka. Dakle, vrlo mali broj tih završnih radova možda u sebi sadrže neke osobne podatke, iako ja nisam toga svjestan. Ono što je češće se postavlja kao pitanje je da možda postoji, dakle, stvarno neko intelektualno vlasništvo, dakle, da može biti neki rezultat koji se može komercijalizirati, ali tu postoji lijek, onda se može odgoditi objava u otvorenom pristupu, dok se, na primjer, to ne zaštiti nekim patentom. Međutim, drugi dio pitanja koji smo sad počeli govoriti je, ja mislim, opet nešto što mi svi ovdje zapravo podržavamo i ono što ja moram reći da je na našu veliku radost u srcu se počelo konačno događati, a to je da su se počele, dakle, da se pristupilo ozbiljno projektu izrade evidencija u sustavu visokog obrazovanja, a jedna od tih evidencija će biti upravo evidencija svih, dakle, diploma. I to je nešto što, dakle, stvarno pravi put. On će omogućiti jednostavno, brzo i sustavno provjeravanje svih diploma de facto u trenutku zapošljavanja. Ono što ja jedino moram i volim reći u srcu, dakle, jedna od stvari koje su mene naučili kad sam počeo se baviti informatikom, to je da zapravo kvalitetne kolekcije podataka ne nastaju jako jednostavno i brzo, u njih treba uložiti zapravo veliki trud. Tako da, dobro je da smo počeli taj projekt. Kao rezultat projekta ćemo imati evidencije izdanih diploma. Međutim, sigurno je potrebno određeno razdoblje. Ja mislim da je to između godine i dvije minimalno da se uspostavi takva evidencija. Pri tome ja ne mislim na posao programiranja, nego na činjenicu da stvarno 130, 140 visokih učilišta u Hrvatskoj trebaju unijesti, dakle, ne samo početi unositi podatke o svojim izdanim diplomama, nego i retroaktivno unijesti podatke o tim diplomama. I to je svakako projekt koji će neko vrijeme potrajati, ali evo, mislim da nas svi veseli da je krenuo i da ćemo dobiti takve evidencije i kroz njih zapravo mogućnost sustavne provjere diploma. E sad, dok nemamo te evidencije, ovo što mi, odnosno vi sad radite, izgleda malo drugačije. Gospodin Stipić kaže i to će trajati predugo, ali uzmemo u obzir koliko toga zapravo ima. Kako izgleda, dakle, sami proces? Vi ste se, dakle, obratili ravnateljima? Dakle, poslali smo jedan dopis ravnateljima u kojima ih im zapravo pozivamo da izvrše provjeru vjerodostojnosti svih svojih zaposlenika, ali isto tako još je nešto važno da za buduća zapošljavanja ili u svoje pravilnike ili donesu naputak u kojem će biti jasno kao jedan element prije nego se osoba zaposli da se provjeri vjerodostojnost diploma. S obzirom na to da se radi o velikom broju, dakle, čelnici tih ustanova, ravnatelji, oni dostavljaju svoje popise određenim visokoškolskim institucijama i na tim visokoškolskim institucijama se provjerava vjerodostojnost diploma. Visokoškolske institucije obavještavaju škole
Ukoliko dođe do nevjerodostojnih isprava, tada oni obavještavaju i ministarstvo i jasno DORH pozivaju, a istodobno osoba koja se zatekla u takvoj situaciji dobija otkaz. Kada govorimo o tim sankcijama, gospodine Stipiću, o tome se puno govorilo isto tako u javnosti. Dakle, osim otkaza i zapravo se vrlo često osobe prijavljaju zbog krivotvorenja dokumenata. Neki odvjetnici su objašnjavali kako to nije isto kao i prijava za prevaru jer ima drugačije zapravo sankcije. Što je tu sporno u tim sankcijama kada govorimo o ovakvim situacijama? Nažalost, dakle, i naše zakonodavstvo je takvo kakvo jeste. Dakle, kad smo kritični, onda nismo samo naravno kritični prema ovom sektoru obrazovanja, nego nažalost, evo i kad se tako nešto dogodi, i ja bih to odmah rekao, zapravo najveći učinak će upravo biti u tome da se ti ljudi ili eliminiraju ili samo eliminiraju iz sustava. To će biti učinak. Što se tiče sami kazni, nažalost, tu ne može naše ministarstvo. Dakle, to je sad problem kaznenog zakona koji na neki način različito tretira ove dvije vrste kaznenih djela i onda, dakle, u slučaju, dakle, nastupa zastara, dakle, 5 godina nakon što ste vi, eto tako, se poslužili nečim tako nedopuštenim, i sad praktično svi ovi slučajevi, a to nije opet vezano samo uz obrazovanje, nego i ovim drugim gdje se bi to već provjeravalo, dakle, u Zagrebačkom holdingu, u Hrvatskim šumama i ne znam gdje su te bile kampanje, pokazalo se da praktično se čak kaznene prijave najvećim dijelom uopće i ne pokrenu, nego se zbog zastare koja je tu već nastupila zapravo odustane. I to, dakle, te osobe, vidjeli smo, stručnjaci radnog prava kažu da ne može biti nikakvih sankcija u pogledu, dakle, da bi oni eventualno morali vraćati nekakav novac ili da bi možda neka materijalna prava koja su ostvarili ili čak da bi im se radni staž eliminirao, dakle, koji su stekli na takav način. Kažu stručnjaci radnog prava da to sve skupa ne može. Tako da, eto, ipak kažem, jedino će nama ostati to i hvala Bogu da je i to, da budemo jasni. Dakle, da ćemo eliminirati te ljude kojima nije mjesto u sustavu. Sve ovo, nažalost, bi zapravo možda bilo za neke, ajmo reći, ipak uređenije države gdje bi, i to je neki moj stav, ipak trebalo i sankcionirati, dakle, takvo ponašanje. Sigurno, dakle, ne mogu učenici biti ti koji na bilo koji način, dakle, jer oni stvarno, to bi bio apsurd da mi sad, dakle, dovodimo u pitanje, dakle, taj neki njihov, dakle, učinak nastavničkog rada, dakle, među učenicima, to bi bilo apsurdno, ali ja bih bio zato, dakle, da ako si nešto stekao, dakle, na nezakonit način, da ipak ti kao poruka, dakle, svima onima drugima, dakle, poruka da ipak ti ćeš to morati na neki način biti zato kažnjen. Ovako ćeš, eto, biti kažnjen time što ćeš ostati bez posla u školi, zahvaljujući, ajde, našem zakonu o odgoju i obrazovanju, ipak više nećeš moći, vjerojatno niko od njih neće ni pokušati se ponovo zaposliti u školi, iako je takvih bilo slučajeva, recimo, u Zagrebačkom holdingu i na nekim drugim mjestima, dakle, da su ljudi ponovo se, dakle, pokušali zaposliti, ali sad kao agencijski radnici, vrlo zanimljivo, dakle, i dobili posao, dakle, Hrvatska je zemlja apsurda. Dakle, apsurda, tako da, eto, bit će tu, eto, puno vike, dakle, učinak će biti, ali ja još opet imam potrebu i po treći puta ovoj emisiji, dakle, reći, dakle, ja poštujem i to, dakle, da se jednu osobu pronašlo. Samo, dakle, ono na što cijelo vrijeme apeliram, da je način na koji se to moglo napraviti mogao biti efikasniji. I ništa drugo. Ali nekima i to smeta, dakle, a sad oni sebi trebaju odgovoriti zašto im to smeta. Dobro, vi imate pravo reći, netko se ima pravo naljutiti ili kako god. Kada govorimo o ovom sustavu, rekli ste, dugotrajno je i to. Dakle, jako je puno sastavnica koje će morati, kao što ste rekli, unositi te podatke. Kako će to funkcionirati konkretno? Dakle, bilo tko će imati pristup, tko će moći provjeriti, na koji način, hoće li biti nekakvih zaštitnih mjera, ipak da, kao u bilo kakvom drugom sustavu, takve vrste? Vaše pitanje su teška, ja ovaj čas nemam odgovora na njih. Dakle, mi ovaj čas ulazimo u projekt. Taj projekt se zapravo sastoji, kao i u svakom informacijskom sustavu, od faze projektiranja. Ta faza projektiranja će zapravo uključuje normalno intenzivne kontakte sa Ministarstvom znanosti koje zapravo je pokretač izrade tih evidencija. Naime, detaljna struktura, sadržaj tih evidencija i način njihove upotrebe treba biti dobro propisan podzakonskim aktima. Ono što ćemo se mi u srcu zalagati, a vjerujem da će tako biti i u ministarstvu, da što više tih informacija bude dostupno javnosti. Međutim, činjenica je da se u tim evidencijama
ipak radi i o osobnim podacima i tu ćemo imati sad tu klasičnu situaciju da ćemo morati pomiriti brigu za osobne podatke i javni interes da što više toga bude otvoreno. I u svakom slučaju, dakle, zakon i podzakonski akti, dakle pravilnik o tim evidencijama je taj koji će točno definirati što se uopće sve u evidencijama vodi, a što će eventualno biti dostupno svima javno, a što će biti dostupno, dakle, ograničenom broju ljudi zaštićeno lozinkama. Dakle, ono što mi sigurno ćemo moći napraviti dugoročno, i to ja vjerujem da će, evo, na tragu ove rasprave koju sada vodimo, da će sigurno, kako to danas već biva, biti uspostavljena automatska veza između tih evidencija izdanih diploma i, na primjer, sustava kroz koji mi svi dobijamo plaću, dakle, to je centralni obračun plaće i evidencija službenika u javnim službama, ne zove se tako, ali sad ne mogu sjetiti na pamet. Dakle, i u svakom slučaju će ta provjera kod upisa novih zaposlenika jednostavno funkcionirati automatski, dakle dva sustava će se povezivati i moći će provjerati. To je ono što je naš, vjerujem, zajednički cilj. U kojoj mjeri će, dakle, bilo ko sad ići provjeravati nečiju diplomu, dakle, to trebamo vidjeti, to će biti sigurno predmet rasprave u idućim mjesecima i na kraju implementaciju u sustavu. Jesu li ravnatelji kojima ste se obratili, dakle, je li to bio upućen prema njima nalog, dakle, nešto što moraju napraviti, je li bilo možda kakvog otpora negdje ili su svi pristali sudjelovati? Ne, otpora nije bilo. Zapravo tražila su se dodatna obrazloženja. Visoka učilišta su tražila obrazloženja, isto tako i škole. Škole su se neke, ne sve, zapravo pitale ko će to platiti iz razloga što, moram reći, nisam ni ja u potpunosti, nismo ni mi u ministarstvu sretni da u visokoškolskom sustavu je situacija takva da neki to naplaćuju, a neki ne. Naša informacija je takva da danas imamo nekih 60% tih visokoškolskih ustanova koje ipak ne naplaćuju, a za drugi dio koji naplaćuju postoji odluka rektorskog zbora koja je donesena krajem siječnja ove godine, gdje oni kažu da ako se naplaćuje ne smije biti više od 200 kuna. Ona informacija koju mi imamo sada je takva da nema više od 150 kuna. S tim da bi željela naglasiti da pogotovo na onim visokoškolskim ustanovama gdje se educiraju naši učitelji i nastavnici, primjerice na PMF-u, na Filozofskom fakultetu, primjerice Filozofski fakultet u Zagrebu ne naplaćuje takvu uslugu, a mora se priznati da je kod njih najveći broj zahtjeva za provjeru vjerodostojnosti diploma. Sveučilište u Splitu kao takvo ne naplaćuje. Sveučilište u Rijeci kao takvo ne naplaćuje. Sveučilište u Osijeku zajedno sa svojim sastavnicama, dakle, oni se ponašaju prema pravilima koje je zapravo rektorski zbor donio. No, u svakom slučaju, mi polazimo od toga da ovo ne bi trebao biti veliki udar na račune naših osnovnih i srednjih škola, pogotovo iz razloga jer se pokrivanje njihovih rashoda ne radi samo preko proračuna Ministarstva znanosti i obrazovanja. I njihovi osnivači su dužni brinuti o pokrivanju rashoda, pogotovo u kontekstu toga da je u 2018. značajan dio po poreznoj reformi sredstava prešao tamo na jedinice lokalne uprave i samouprave. Zatim, škole imaju i ponešto svojih vlastitih sredstava, tako da se nadamo da niti jednoj školi to neće biti značajan teret. Po nama je to najviše što se negdje može desiti po onom broju koji imamo, negdje između 5 i 6 tisuća kuna. Ali najveći broj škola je sa malim iznosom, tako da mislimo da će to oni napraviti bez ikakvih problema. Čini nam se da je zapravo veći efekt taj da oni mogu kazati da u njihovoj školi su provjerene sve diplome, da nema takvih osoba koje su među njima radile godinama, kao što sad vidimo, i zapravo su prevarile sustav, prevarili su svoje kolege, prevarili su svoje učenike i na neki način svima ostalima, evo što ću se složiti naravno sa gospodinom Stipićem, ne želimo niti u jednom slučaju promisliti da je sustav takav.
najveći broj naših učitelja, najveći broj naših nastavnika izvrsno obavlja svoj posao. Radi na najvišem mogućem stupnju kvalitete, trudi se svakodnevno i zapravo ovi izdvojeni slučajevi su mrlje koje treba odstraniti iz sustava i zapravo pokazati da oni nisu dobrodošli u ovom sustavu. Kada govorimo o tim mrljama, čitali smo, eto, kao što ste vi rekli, svaki tjedan barem jednu priču. Bilo je tu raznih priča, naravno mediji su bili jako zainteresirani pa smo svašta saznali, ali ono što je zanimljivo je da su se javili i kolege, recimo, određenih profesora i učenici koji ih izuzetno hvale. Čitala sam i razne komentare gdje oni kažu to je najbolji profesor ili profesorica kojeg smo imali. Imamo i one koji su nagrađivani, dobili su nagrade čak na državnoj razini. Što nam to govori? Opet nećemo generalizirati, naravno, ali netko tko 17 godina predaje neki predmet u školi, nitko to ne primijeti ili nije htio primijetiti kako god od učenika, roditelja, kolega i složili bi se dobro obavljao svoj posao, netko ko zato i nagradi, a nema, on zapravo nema, evo čuli smo, neki čak nisu niti upisivali te fakultete, neki su studirali barem neko vrijeme pa nisu završili službeno, ali neki nisu niti upisali. Što nam to govori onda, pa je li baš isto onaj tko ima diplomu i završi taj fakultet i onaj koji možda stekne samo to iskustvo kroz godine pa postane dobar učitelj? Pa bilo bi zanimljivo istražiti svaki od tih pojedinačnih slučajeva. Nekako, znate, mediji funkcioniraju tako na te neke bombastične. Dakle, to je uvijek nekako prijemčivo. Tu sigurno ima i jedan broj kolegica i kolega koji su možda bili pri završetku svoga studija. Čuli smo da su neki bili već pred diplomom. Dakle. I sad kad vi uđete kao takav u sustav, vi vjerojatno imate potrebu i da se malo više i dodatno dokazujete, dakle, u tom svom poslu, jer znate da nešto nemate što trebate imati. Eto tako, to na ono prvu, dakle, pitali ste, možda ste malo i zatekli, dakle, pitanjem, ali to na neku prvu, to mi se čini tako. Međutim, bilo bi dobro kad bismo mi ovu sad priču o tim lažnim diplomama na neki način, kao što je dobro da se ona kontekstualizira, dakle, pa da se na neki način to gleda i u širem kontekstu, dakle, uopće tih lažnih diploma u hrvatskom društvu. Mislim da bi jako bilo dobro da se ovo to iskoristi kao povod da se progovori i o tim raznoraznim drugim aspektima problema zapošljavanja u našim školama. S iskustvom koje ja imam, dakle, u ovom poslu, ja mislim da su lažne diplome možda na trećem ili četvrtom mjestu. Znači, one nikako nisu na prvom mjestu. I bilo bi dobro kad bismo sad to iskoristili, ono kaže da imamo mi malo to temeljitije, malo pročešljati što mi to sve imamo u našim školama. Ponajprije, dakle, ja ću to izdvojiti, dakle, ono što smatram da je prvi, dakle, problem, to je ta korupcija pri zapošljavanju. Dakle, što se uzima vrlo ozbiljan novac da bi se nekome riješilo egzistencijalni problem. Kad to kažem, dakle, ne mogu naravno to adresirati na adresu aktualne ministrice, jer mislim da su s tim problemom bili upoznati svi ministri unatrag 20 godina. Neki su mi se čak i hvalili, pokazivali su mi tu hrpu fascikala koje su oni dobivali, dakle, s terena, što su oni usmjeravali prema DORH-u i tako dalje. Dakle, to je bilo svega. Dakle, mislim da je korupcija u zapošljavanju problem broj jedan. Odmah uz korupciju bi išao nepotizam. Dakle, odmah, dakle, uz to. Dakle, mi, nažalost, imamo neke škole, su nam gotovo kao obiteljske škole, dakle, gdje na neki način vam se gotovo svi članovi uže i šire obitelji su se nekako smjestili u škole i svi mi to znamo. Znamo i koje su te škole i znaju to, kažem. Ja čak mogu reći, dakle, da je ministrica Blaženka Divjak tu pokazala više spremnosti od bilo kojeg svog prethodnika. Ona je tu krenula, dakle, nešto kroz izmjene zakona o odgoju i obrazovanju, nešto je, dakle, potaknula, vidjet ćemo kuće nas to dovesti, ali nešto se, dakle, sada radi po tom pitanju. Ali to su problemi koji desetljećima traju. Naravno, tu je problem famozni tehnološki viškovi. Također, famozan, dakle, problem. Svi mi znamo, dakle, što se tu događa unatrag, evo već sad 19 godina, 18-19 godina. To su strašne stvari se događaju, dakle, na terenu. To je opet vezano i uz korupciju, jer se tu uzima i ozbiljan novac, dakle, da biste vi riješili svoj posao. Pa kad onda to sve, naravno, dodamo tome još, ne znam, što manje više također je nešto što se zna u školama, su takozvani naštima ni natječaj gdje u principu imao sam takvi dojava u sindikatu kolod hoćete gdje ljudi po 40, 50 i 60 puta se, dakle, natječu i naravno da su uvijek, dakle, eliminirani i nikad nisu uspjeli, dakle, dobiti posao u školi jer je trebalo, naravno, prvo, dakle, podmiriti one koji su spremni platiti, onda one koji su rodbinski vezani, onda, naravno, da ne bi slučajno ispalo, dakle, politika, dakle, tu ima jako do puno i uhljebljivanja, dakle, na terenu gdje onda političke stranke
koji inače znaju optuživati ovu stranku na vlasti koja dakle za to isto, ali oni vam to sve marljivo rade u svojim županijama. Dakle, zna se da recimo u pojedinoj županiji, zna se da se posao može dobiti isključivo ako te dakle protežiraju iz dakle županijskog ureda ili iz ureda župana. E vidite, to su sve po meni jednako ozbiljni, a neki puno ozbiljniji problemi, dakle od samih ovih lažnih diploma. Tako da bi bilo dobro, kad već imamo ovu temu, na neki način možda nekome i to dođe, dakle da se konačno krenu dakle i ti problemi rješavati. Onda bi to sve skupa dalo određenog učinka, ozbiljnog učinka. Kad govorimo, gospodine Bekić, o ovom sustavu, postoji li neki uzor negdje vani, što kaže gospodin Stipić, u nekim uređenim zemljama, ili zemlje već u principu imaju takve sustave, pa mi samo malo kaskamo? Moram priznati da ne znam da li postoji. U pripremi, u razmišljanju i vozeći sa vama, baš sam razmišljao da sam možda trebao pogledati. Ja moram priznati da ne znam, nisam svjestan da postoje nacionalne evidencije diploma. Dakle, sigurno mnoga sveučilišta, visoka učilišta omogućavaju provjeru svojih diploma, ali ja moram priznati da nisam svjestan da postoji nacionalni sustav, tako da ako ga mi uspostavimo, možda ćemo u tome biti prvi, ali evo, moram priznati da nemam. Govorili smo o tome jesu li ravnatelji spremni na suradnju i kako će biti ponosni ako će moći na kraju reći evo kod nas nije bila niti jedna krivotvorena. Što vam se čini, kako će se to ipak odraziti na ugled, pa nećemo opet reći cijelog sustava, nego pojedinačnih sastavnica, ako ćemo recimo na kraju moći reći s tog fakulteta je krivotvoreno ne znam toliko ili u toj školi je bilo toliko profesora, kako vam se čini da bi se to moglo odraziti na te pojedine sastavnice? Ja nisam siguran da sam ja prava možda osoba za odgovor na to pitanje. Mislim, meni se čini da visoka učilišta ne mogu odgovarati za krivotvorenje njihovih diploma. Dakle, u tom segmentu dakle, svako prebacivanje krivnja, mislim, na visoka učilišta je bila neopravdana. Možda malo više u ovom drugom segmentu koji smo isto spominjali, rekli smo da je malo drugačiji. Dakle, u eventualnim pojavama plagiranja, dakle tu sigurno visoka učilišta mogu i trebaju zauzeti aktivan stav, trebaju uspostaviti sustave koji onemogućavaju plagiranje, iako ja tu isto volim reći, prije svega trebaju stvarati okruženje u kojima je plagiranje neprihvatljiva pojava, a onda i sustave i alate koji zapravo omogućavaju da se protiv toga bori. I tu recimo možda oni koji su pasivni ili negiraju ovoga mogućnost toga, dakle vjerovatno u tom smislu jesu odgovorni i mogu snositi za to nekakvu moralnu krivnju ako ne poduzimaju mjere u dovoljnoj mjeri. Kad smo spomenuli tu svijest o plagiranju, baš kad ste govorili, razmišljam o tome kako se to kontrolira na pojedinim sastavnicama. Prisjetila sam se svog osobnog primjera zapravo na Zagrebačkom fakultetu. Fakultet je imao dakle svoj nekakav sustav koji su kolokvijalno rečeno ubacili rad i vidjeli je li sve u redu. Studirala sam i na drugom fakultetu izvan zemlje gdje su mi mentorica mi je savjetovala, rekla oni imaju svoj sustav, ali u trenutku ako oni bilo što nađu, to je već onda velik problem. Pa tamo ni jednu riječ. Pa mi je savjetovala neke online servise koji se nešto uplate, nekakvih par dolara i onda oni nađu. Bi li tu trebalo dakle biti, spomenuli smo evo taj zapravo nacionalni repozitorij, hoće li to olakšati pa i mentorima i tim povjerenstvima i svima skupa da to sve nekako lakše prođe? Pa evo, drago mi je da donosim same dobre vijesti danas. Opet zapravo kroz suradnju Srce Ministarstva znanosti. Dakle, mi smo nakon nekoliko godina komuniciranja sa visokim učilištima u Hrvatskoj došli do odluke da će Ministarstvo znanosti financirati nabavu softvera za provjeru autentičnosti, kako ga mi zovemo, ili otkrivanje plagijata, koji će biti dostupan svim javnim visokim učilištima u Hrvatskoj. Time će se kao prvo dokinuti ta situacija da sad visoka učilišta se moraju sama snalaziti i nabavljati taj softver, nego zapravo ja mislim da je to stvarno hvale vrijedan potez. Dakle, taj softver će se učiniti dostupan svim visokim učilištima. Druga stvar za koju smo se mi zalagali, to je na tragu ovog što ste vi i rekli, i to će tako i biti, da se nabavljaju takve licence koje će omogućavati da svaki student, svaki nastavnik i svaki suradnik, knjižničar ili suradnik u referadi može neograničeni broj puta provjeravati neki tekst ili neki rad
u kojoj mjeri je on autentičan. Između ostalog, mi želimo potaknuti visoka učilišta da prepuste prije svega samim studentima da pogledaju što ti sustavi kažu o njihovim tekstovima. Ono što ti sustavi inače standardno rade, oni, to nisu semafori koji kažu ovo je plagijat ili ovo nije plagijat. Ti sustavi zapravo kažu u kojoj mjeri je neki tekst podudaran s nekim drugim tekstom. Dakle, od banalnih stvari, dakle, koji je to postotak teksta koji se podudara s nekim drugim tekstovima, pa do toga da sustavi čak i navode s kojim tekstovima i u kojoj mjeri se zapravo podudaraju. To samo dokazuje da su svi ti sustavi zapravo alati, prije svega mentorima, povjerenstvima koji odlučuju o tim radovima, da na temelju kriterija koje važe na tom visokom učilištu, kriterijima koje važe u toj struci, i tu kažu da ovisno u nekim strukama je nemoguće napisati rad, a da se on barem u 20 ili 30% ne poklapa s nekim drugim već napisanim tekstom, dok u drugim strukama je možda i 5% već sumnja na plagijat. U svakom slučaju, dakle, mi svima dajemo na raspolaganje alat koji će omogućiti da prema svojim kriterijima utvrde u kojoj mjeri je nešto mogući plagijat ili ne, dakle, i da kroz komunikaciju sa studentom zapravo zaključe što se tu radi. Ja velim, važan dio toga je da će i sami studenti prije nego što pošalju svoj rad mentoru moći provjeriti i vidjeti što taj softver kaže o njihovom radu i kako ga on vidi. Eto, zaista se nam danas vjesnik dobrih vijesti. Kada govorimo, gospođo Ramljak, o dosadašnjim načinima, kontrolama, vi ste rekli postoje nekakve interne i sada ovo naravno velika akcija, na koji se način i na čije zahtjeve dosad provjeravala autentičnost diploma. Vi ste rekli, odsad će se, preporuka je zapravo da se to provjerava prilikom svakog novog zapošljavanja. Dakle, već sad bi se trebala smanjiti mogućnost evo ovakvog slučaja, bilo kakvog od ovih koje smo imali prilike čuti. Upravo tako. Do ovog otkrivanja u Ministarstvu znanosti i obrazovanja nije bilo sustavne provjere vjerodostojnosti. Ako je neki čelnik osnovne ili srednje škole imao potrebu za to ili imao nekakvu sumnju ili on je to mogao napraviti, ali nije bilo obveze da bi se to radilo. Mi smo sad zapravo naložili školama da oni donesu proceduru ili jedan naputak iz kojeg će proizaći da se prilikom svakog novog zapošljavanja kao jedan korak do konačnog sklapanja ugovora napravi i taj korak provjere vjerodostojnosti diploma. Tako da što se tiče u budućnosti neće biti problema, ali eto, imamo jedan zaostatak. Sad smo u situaciji da ćemo provjeriti sve ono što se do sada radilo i opet ću ponoviti, ja sam uvjerena, a kao što i brojevi govorimo sa o promilima, ovim se činom željela poslati poruka, željela se poslati poruka svima u odgojno-obrazovnom procesu zato što ne postoji osoba u ovoj državi koja nije na neki način vezana u sustav obrazovanja ili sama kao dio tog sustava ili zbog djece, zbog prijatelja ili već kako god. I isto tako šaljemo poruku da u ovom odgojno-obrazovnom procesu stvarno mogu raditi visoko motivirani, visoko kvalificirani, visoko kvalitetni kadrovi od kojih se jako puno očekuje evo sad prilikom uvođenja i cjelokupne kurikularne reforme. Gospodine Stipiću, da evo još jednom da ne ispadne da zaista napadamo samo djelatnike u sektoru obrazovanja i znanosti. Vi ste isto spomenuli, bilo je zaista tih kontrola svugdje. U ovim primjerima smo vidjeli i to da, i neki su ravnatelji rekli da kolegice ili kolege za koje se pokazalo da imaju lažne diplome su prije toga radili na 2 ili 3 mjesta koje nisu bila uopće u školstvu. Jedna osoba, ako sam dobro pročitala, jesam, prije toga 6 godina radila u MUP-u. Znači li to da, mislim, to je zapravo pokazatelj da cjelokupni sustav, ne govorimo samo o obrazovnom, sve skupo bi zaista trebalo nekako pooštriti, jer kao što smo rekli, na drugim mjestima evo ima i puno gorih primjera. Ovo nam je naravno nekako, rekli smo, trn u oku, jer to su učitelji, pa ih možda nekako strože gledamo. Ali je li to isto tako pokazatelj da zapravo trebamo na nekakvoj generalnoj državnoj razini to malo pooštriti i te kontrole nekako postrožiti? Pa ne kaže narod uzalud, prilika čini lopova. Znači, ako vi znate da možete nešto napraviti i da su vrlo velike šanse da vas neće pritom nitko otkriti, a vidimo da pojedinci rade po 20 i više godina, dakle, sa tim lažnim diplomama, onda naravno da to i nije neka vrsta rizika.
Znači, to je jedno. Opet se vraćamo dakle, na ono pitanje dakle, i kažnjavanja, dakle, na pitanje dakle, pravosuđa. Ja stvarno mislim da bi tu trebale biti propisane određene kazne i da bi takve osobe trebale, jer mislim da je to onda najbolja prevencija. Dakle, da mi moramo ovako, dakle, eto, jedino će ti se dogoditi to da više nećeš moći raditi u školi, što je, mislim, nije to malo, ali mislim da bi to trebalo daleko ozbiljnije kažnjavati. Ali da ne bi ostalo neodgovoreno, kolegica Ramljak je to prije rekla, ja moram dakle, na to reagirati vezano dakle, uz te novce. Ti novci možda izgledaju stvarno kad se to pogleda 150 kuna, 200 nije važno, dakle nekoliko stotina kuna, to onako izgleda malo. Međutim, pošto u školama, imam tu potrebu zato što su mi se mnogi ravnatelji obratili dakle, u školama, dakle stvarno jedino mjesto odakle se to može dakle, platiti su materijalni troškovi. Znate, materijalni troškovi kad vi uzmete, dakle kad vi platite nešto drugo, onda nećete platiti dakle, ručnik za sanitarni čvor, nećete platiti papir za fotokopiranje, znate što se plaća iz materijalnih troškova. I ravnatelji mislim da s pravom upozoravaju bez ikakve, dakle, da bi to trebalo, eto, sve ono što je nastalo kao trošak, da bi trebalo naći neku pričuvna sredstva i da bi to trebalo školama platiti. Ovako se stvara jedan ružan dojam, a ovo prebacivanje i osnivači će, znate, to vam je ono prebacivanje, brigo moja, prijeđi na drugoga. Znači, ovo se zna, ovo je pokrenulo ministarstvo. Mislim, dakle, da to nisu nekakvi nezamislivi novci, da bi trebalo, dakle, čisto kao jednu poruku poslati, jer, kažem, još jedan put ću reći, ravnatelji to nemaju odakle platiti nego iz materijalnih troškova škola. Škole imaju istina neke svoje prihode, ali to su istina rijetke škole. Dakle, takvih škola nema previše. Ali i onda, dakle, postavlja se pitanje da li je to baš... Obično su ta sredstva već unaprijed, dakle, predestinirana, zna se zašto će se potrošiti. Ovo je jedna izvanredna akcija koja nosi izvanredni trošak i mislim da ne bi smjelo, dakle, doći u pitanje da se to kad sve završi, da se škole lijepo iskažu račune i da se to lijepo sa nekakvih pričuvnih sredstava našeg ministarstva lijepo plati. Eto samo, dakle, čisto radi tih ravnatelja imam obvezu koji su mi se obraćali. Jer, znate, točno je 5, 6, 7 tisuća kuna, ali morate to gledati u kontekstu koliko škola dobije, znači, mjesečno. Znači, školi je 5, 6, 7 tisuća kuna veliki novac. Negdje drugdje možda nije, ali školi jest. Ali još je važnije to od koga se uzima. Uzima se od učenika. Gospodine Bekiću, hoće li ovi sustavi kojima smo govorili evo cijelu emisiju, naravno ne možemo reći spriječit ćemo sve mogućnosti plagiranja i isto tako krivotvorenja diploma, ali bi li to trebalo uvesti reda u taj sustav? Možemo li očekivati reći za 5 ili za 10 godina ćemo vidjeti vidjet ćemo te dalekosežnije učinke? Pa gledajte, ja se sigurno nadam da je tako, da smo mi krenuli tim putem. Ono što mi uvijek svi želimo i svi bi voljeli da idemo brže tim putem koji puta, ali dakle, meni se čini da imamo pomake sa repozitorijem završnih radova. Definitivno idemo u osiguravanje te nacionalne licence za softvere za provjeru autentičnosti. Imam osjećaj da je čvrsta odluka ministarstva ovaj čas da se uspostave nacionalne evidencije. Dakle, mi imamo čitav niz nacionalnih sustava, dakle, nije da nemamo ništa. Međutim, činjenica je, dakle, naš najveći sustav ovaj čas se zove informacijski sustav visokih učilišta. U njemu se stvarno uredno vode podaci o tijeku studiranja studenata u više od 110 visokih učilišta u Hrvatskoj. Međutim, taj sustav ovaj čas nema status nacionalne evidencije. To je prije svega jedinstveni sustav koji ipak poslužuje svako visoko učilište i na kraju krajeva vlasnik podataka u tom sustavu su visoka učilišta, a ne država, ne ministarstvo. Tako da u tom smislu, dakle, ja očekujem da će se uspostavom tih nacionalnih evidencija, a paralelno s tim se radi sličan sustav za sustav znanosti, da će se zapravo i stvoriti vrlo ozbiljni temelji, informacijski temelji za više reda i u sustavu znanosti i visokog obrazovanja. S tim da kao i svagdje gdje se primjenjuje tehnologija, dakle sama po sebi tehnologija neće donijeti red, ona je samo temelj na kojem onda svi mi zajedno kroz zapravo čitav niz mjera, kroz uvođenje svega onoga što mi volimo ovoga zvati, ja se nadam da ta vremena dolazi, ne znam, odlučivanje na temelju podataka, dakle, transparentnost, javnost podataka, da će zapravo sve to doprinijeti uvođenju puno većeg reda nego možda što imamo sada.
Hoće li, odnosno bili uvesti reda trebalo i pooštravanje možda zakona kada smo govorili o tim sankcijama? Rekli smo dobro da eliminiramo takve ljude iz sustava, naravno i šaljemo dobru poruku, ali nekako zaista ljudi tek kad ih se sankcionira možda, nažalost, drugačije ne razumiju, ne shvate poruku. Da, nama se čini da smo mi, što se tiče Ministarstva znanosti i obrazovanja, naš dio napravili. Vrlo savjesno, odgovorno i profesionalno smo se ponijeli. I na neki način smo ukazali na probleme i problemi se otklanjaju. Za drugi dio, koji se odnosi na ingerencije Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva pravosuđa, mi zaista ne želimo ulaziti, ali naravno da nam je na neki način u interesu da se to rasvijetli sve do kraja. Jer je vrlo važna poruka, ne samo sad u našem sustavu, nego je možda ovo prilika da svi zajedno osvijestimo cijeli taj problem i da u evo, 2019. godini ne nailazimo na takve slučajeve u kojima netko može, ne želim relativizirati, dakle da netko kaže ja sam 20 godina radio u sustavu, došao sam do statusa mentora, dobio sam nagrade zajedno sa svojim učenicima, ja sam divan i krasan, roditelji me vole, ali ti nisi došao do svoje diplome. Na kriv si, ružan, pokvaran način ušao u sustav i pokazuješ da se tako ne smije raditi. I svi zajedno vidim da smo tu na istom tragu. Dakle, osuđujemo to. Niti jedan oblik bilo kakvog takvog nedozvoljenog ponašanja ne smije nitko u niti jednom dijelu sustava u kojem mi živimo tolerirati. I za kraj, gospodine Stipiću, hoćemo li ipak poslati dobru poruku, odnosno pa i onim svim mladima koji nas zapravo gledaju. Čini se da nam je to prepisivanje, pa tako on se snalazi, to je kao da je dio našeg društva. Čak se kaže, kad prepisuje, zapamtit će bolje, od toga krene, pa eto, nažalost, negdje dođe do toga da se krivotvori diploma, jer kao imam ja znanje, pa sad to papir je onako više manje. Hoćemo li to osvijestiti? Mislite li da je naše društvo spremno na taj veliki korak? Ja, nažalost, u to sumnjam. Ja ću nekako u ovom možda zadnjem dakle, javljanju, ja ću dva citata nekako meni vrlo draga kao profesoru hrvatskog jezika. Jedan je Nikola Machiavellija, a drugi Meše Selimovića. Dakle, prvi ide na ovo, da li ćemo mi uspjeti u potpunosti eliminirati. Iskustva nas uči, nećemo. Znači, jer uvijek, kako kaže Machiavelli, onaj koji vara uvijek će naći one koje će prevariti. Znači, to je on još krajem 15. stoljeća domislio. A drugi meni još draži citat je Meše Selimovića: nije pravo da pošteni ljudi ostaju pod sumnjom zato što su drugi rđavi. E, vidite, ovdje smisao svega ovoga je upravo to. Da se ne baca sumnje na, dakle, desetke tisuća ljudi koji, dakle, predano rade svoj posao. Nažalost, za taj njihov rad nije dovoljno cijenjen u društvu. Neki su cijeli svoj radni vijek, dakle, proveli u radu s učenicima, nikada se nisu poslužili ničim nepoštenim, a sada se na neki način i njih doživljava kao dio jedne skupine koje pripadaju i ovi uljezi koje treba iz sustava eliminirati. I zato, dakle, i ovim sporim putem, i sad po četvrti put u vašoj emisiji, ja ipak pozdravljam, dakle, to što se radi. Bio bi sretniji da se to radi na drugačiji način, ali sam siguran i ovo, i ovi, dakle, na kapaljku, na kraju će to ipak imati u jednom trenutku onaj učinak, a već imamo dojave s terena te vrste, da ljudi sami daju otkaze. E onog trenutka kad to postignemo, a znate kad će se to dogoditi, kad budu sigurni da će biti pronađeni. Onda će se to dogoditi i mi ćemo se očistiti. Ja bih volio da i drugi na neki način krenu putem obrazovanja, ali naravno o tom zato treba postojati politička volja. Nje je u našem ministarstvu bilo, a sad su dakle na potezu drugih. Tako je. E pa nadamo se da će svi drugi slijediti taj dobar primjer. Hvala vam lijepa na večerašnjem gostovanju u emisiji. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala i vama što ste nas gledali. Gledajte nas ponovno i sutra u 21.30. Do tada, doviđenja.